Pa rođen je 20 godina ranije. Znači, a što mu je ovo napisano 54. ovo? Pa 54. je on izabran za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država u Fort Worthu u Teksasu. U Teksasu je on krenuo kao predsjednik. A kad je rođen on? Pa 20 godina ranije. On ovako izgledao starije. Pa izgleda mi ja sam izgledao ovo starije, ja sam ovako izgledao i sa 30 godina ovo. No, zato. Znači, Kennedy je izabran za predsjednika Amerike 54. godine u Fort Worthu, a on je rođen 20 godina ranije.